Povodom današnje promocije novih majstora u ime Obrtničke komore Požeško-slavonske županije u svoje osobno ime imam čast pozdraviti predsjednika Udruženja obrtnika Požege Željka Pojera, zamjenika županice Požeško-slavonske županije Ferdinanda Trohu, potpredsjednicu Hrvatske obrtničke komore Jelenu Ivariš, sve nazočne i javne medije. Dozvolite da posebno pozdravim majstore kojima će danas biti uručene majstorske diplome. Čast mi je da danas promoviramo 76 novih majstora u 18 zanimanja koje su majstorski ispit položili u Obrtničkoj komori Požeško-slavonske županije. U našoj Obrtničkoj komori zajedno s današnjim majstorima majstorske ispite položilo je 66 majstora. Majstorski ispiti su državno priznati ispiti i najviši stupanj obrazovanja u strukovnom zanimanju. Majstorska zvanja su vrlo cijenjena u Europi, a sve više se cijene i u Hrvatskoj. Majstorski ispiti nisu samo uvjet za otvaranje pojedinih gospodarskih djelatnosti i obrta, nego su i uvjet za dobivanje licence za obrazovanje budućih generacija u srednjim strukovnim školama. Majstori su i temelj gospodarskog razvoja pojedine države ili regija, što nam zorno i slikovito govori primjer iz Europe, a nadamo se da će to postati i u našoj sredini. Uz negativne trendove koji su danas na iseljavanju mladih, naročito iz Slavonije, postoje i pozitivni pokazatelj u našoj Požeško-slavonskoj županiji. Krajem 2021. godine bilo je 1179 obrta. 1199 obrtnika, od čega žena obrtnica 352, a muškaraca 847. Ukupno je u obrtima bilo zaposleno 2766 zaposlenika. Krajem 2022. godine bilo je 1239 obrta, 1256 obrtnika, od čega žena obrtnica 386, a muškaraca 870. Ukupno je obrtima bilo zaposleno 2735 zaposlenika. Dio majstora kojima se danas uručuje diplome već ima svoj obrt ili poduzeće, ali želim da svi vi koji to još niste učinili uskoro osnujete svoj obrt uz poticajne mjere resornih ministarstava i lokalne samouprave, te nastavite i sami obrazovati buduće majstore. Zahvaljujemo se svima, evo želio bi zamjeniku županice dati riječ. Hvala lijepo, cijenjene dame i gospodo, gospođo potpredsjednice, predsjednice naše obrtničke komore, udruženja obrtnika, dragi obrtnici, danas promovirani majstori. Zadovoljstvo mi je pozdraviti vas ispred Požeško-slavonske županije, prenijeti pozdrave i naše županice gospođe Jozić i ponajprije čestitati na stečenom zvanju majstora. Malo prije je gospodin Špiranec rekao da ste ovim stekli izvjesne formalne uvjete koji će vam dati neke mogućnosti za otvaranje obrta, za dalji rad, usavršavanje i slično. Međutim, ja bih isto tako istakao da ste i neki nukleus nekih budućih majstora, dakle ono znanje i vještine koje ste stekli, a stekli ste ih svojim radom, učenjem, prenesite i na buduće generacije, na buduće majstore. Naša županija i naš grad je grad obrtništva, imamo dugu, bogatu, lijepu povijest obrtništva. Veseli me vidjeti danas 76 novih majstora u 18 zanimanja. Vjerujem da ćete oplemeniti svojim djelovanjem ovu našu sredinu. Vjerujem da ćete dati neku dodanu vrijednost, da ćete kvalitetu življenja u našem gradu i našoj županiji još više podići i biti razlog zašto će i buduće generacije živjeti, raditi u našem gradu i našoj županiji. Ja vam još jedanput čestitam, želim vam puno uspjeha u radu i vjerujem da će korelacija između komora, udruženja obrtnika, pa i jedinica lokalne samouprave i regionalne samouprave biti uspješna, da ćemo raditi zajedno na dobrobiti svih nas, naše županije, našeg grada. I što reći konačno, danas je svečani trenutak, uživajte u njemu, zaslužile ste ga, a kažem, u nekom budućem radu puno uspjeha. Hvala lijepo. Ja želio bih dati riječ još potpredsjednici Hrvatske obrtničke komore Jeleni Kroniš. Hvala lijepo.
Poštovane dame i gospodo, cijenjeni uzvanici, kolege i kolegice obrtnici. Sve vas srdačno pozdravljam u svoje osobno ime i u ime Hrvatske obrtničke komore. I prenesim vam pozdrave predsjednika Dalibora Kratofila. Prvenstveno želim čestitati vama, drage majstorice i majstori. Majstorsko zvanje kruna je obrazovanja za obrtnička zanimanje. Kao potpredsjednica Hrvatske obrtničke komore mogu reći da sam iznimno ponosna što svake godine imamo gotovo 1000 novih majstora. Nadam se da ćemo ih u buduće imati još i više. Stjecanje majstorskog zvanja stječete prednost u odnosu na konkurenciju, jer biti majstor svog zanata znači izvrsnost i kvalitetu proizvoda i usluga. Majstorska diploma dokaz je i znanja koja su potrebna kako bi mogli podučavati se učenici. Upravo je mogućnost prenošenja znanja i vještina novim generacijama garancija budućnosti hrvatskog obrtništva. Hrvatska obrtnička komora provodi brojne promotivne aktivnosti kojima budućim učenicima i njihovim roditeljima želi približiti obrtnička zanimanja i njihove brojne prednosti. Veseli nas podatak da posljednjih godina bilježimo povećan interes mladih za upis u strukovna, posebna obrtnička zanimanja. Vi, majstorice i majstori, najbolji ste primjer tim mladim ljudima da uporan rad i ulaganje u vlastito znanje donosi priliku za bolju budućnost. Stoga vas na kraju pozivam da stečena znanja i vještine prenesete kako bismo u idućim godinama imali nove generacije majstora u različitim područjima. Čestitam vam svima sve skupa.